Je li vam poznata ova scena? Sigurno ste bezbroj puta bili lijeni ustati iz kreveta kako biste ugasili svjetlo. Student Fera Matija te studenti TVZ-a Ivan i Dario smislili su rješenje za vas. Znači, ideja nam je pala tako što smo trebali svih učiti, bilo je vrijeme među ispita. Ja sam baš tad išao legnut, spavat, učit s knjigom, nije se apsolutno niko dao. Sad sam se trebao dignuti iz kreveta, zagasio svjetlo. Uopće nisam mogao, knjiga, ne dnim, znači uopće više učit. Onda sam sjetio da svako vidi stres lasture barem 100 puta, pa mi pala ideja. A mi napravi da to palimo, gasimo preko interneta. Tako počeli smo razgovarati o tome, to je trajalo do nekih 4-5 ujutro. Sljedeći dan smo išli kupiti svu opremu što nam treba, znači te žice, ledice, šta naš, relej, optokapleri. Da, to je zapravo sve što nam treba i odmah smo to sljedeći dan napravili. Ova instalacija u studentskom domu Stjepan Radić funkcionira na vrlo jednostavan način. Ja napravio sam to tako da se ovaj tu program iza spaja na jedan server i na taj server se isto spaja Raspberry Pi. I kad neko znači klikne na primjer jedno od ove tri tipke ili na web stranici, to ti iđe na server, a Raspberry Pi znači periodički provjerava ako je neko kliknuo ili nije i kad vidi da je, jednostavno zagasi i pali svjetlo. Znači full jednostavno. Učite dan prije ispita te vam je svaka sekunda dragocjena. Gladni ste, a ne znate je li gužva u menzi. Ovi genijalci smislili su rješenje i za taj problem. Osim toga, oni znaju i što je na meniju. Napravili smo program koji se spaja na e-sava i imamo sliku, odnosno live kameru, da vidimo red u menzi, te naravno što je sve na meniju i s tim izbjegavamo gužvu. Matija je priznao. Znači, lakše je bilo napraviti sve u ovoj sobi nego je očistiti sad. No to ne bi bili oni da već u planu nisu imali rješenje. Pa u planu još napraviti da ovaj meni iz menze, da nam na zvučke govori točno što će biti, tako da ne moramo se ni dizati koliko smo ljeni da čitamo. A ovaj, u planu još je napraviti da se ove zavise same pomiču ujutro, tako da nemam pojma da se u 8 ujutro se otvore, tako da nas lakše razbudi svjetlo. I još jedan mali robot kojeg će navoditi web kamera da čisti po sobi i to je to. A što je s vašim idejama? Možda se upravo u vama krije još jedan ovakav genijalac.